Jesmo, evo, dogovorili smo se dakle oko ovih ključnih pozicija, to su predsjednička i potpredsjednička mjesta u odborima, postigli smo dogovor, tako da, evo, sve je spremno za prolaz. Ko su potpredsjednici oporbeni Sabora? Što se tiče potpredsjednika Sabora, to su, ne znam ko će imenom i prezimenom biti, ali oba mjesta će biti SDP-ova mjesta. Je li bilo neka priča, možda to bude netko od vas? Pa gledajte, bilo je, vi sjećate se da sam vam rekla, do sad je bio neki običaj, dakle, da se dijeli na dvije najjače opozicijske stranke. Međutim, evo, SDP je odlučio ovaj puta da će to biti dva njihova mjesta, što je nama zapravo i prihvatljivo i u redu sa aspekta da onda mi dobivamo još jedan odbor, a s obzirom da se u odborima zaista radi na sadržaju, na programski, to nam je bilo zaista prihvatljivo. Šta ste vi dobili od odbora? Od odbora smo izabrali odbor za okoliš, gdje smo predsjedali i do sada, tako da nastavljamo predsjedati odborom za okoliš, odbor za zdravstvo i socijalna pitanja i odbor za EU poslove. A od potpredsjedničkih mjesta u odborima, dakle potpredsjednička imamo tamo gdje pozicija ima predsjednika, to smo odabrali obrazovanje i kulturu, te odbor za informatizaciju i medije, jer smatramo da je izuzetno važno u narednom periodu upravo braniti osnovne vrijednosti i u obrazovnom sustavu, braniti kulturu od napada, ali isto tako naravno i medije. S obzirom na to da je antikorupcijska vijeća To će vam javiti da drugi kolege pričaju za sebe, ko će predsjedat. Ne. Predsjednici odbora, ova tri koja imate. To ćemo objaviti, evo, kad se još do kraja dogovorimo. Međutim, za sada je neki dogovor da bi odborom za okoliš predsjedala Dušica Radočić, s obzirom na to da ima 20 godina iskustva u vođenju jedne od najvećih organizacija za zaštitu okoliša u Hrvatskoj, istaknuta aktivistkinja po tom pitanju. Odbor za zdravstvo Ivana Kekin, s obzirom na to da se izuzetno bavila puno tim pitanjima, dolazi iz tog sektora i smatramo da bi apsolutno bila najbolja za to mjesto, te odbor za EU poslove Jelena Miloš, koja se naravno i bavi EU pitanjima. Jesu li kolege iz SDSS-a odbrali na sastanku? Na ovom sada ne. Ovo nije bio sastanak opozicije u smislu nekih zajedničkih aktivnosti. Ovo je bilo oko raspodjele odbora i tu su sudjelovali oni koji sudjeluju u raspodjeli predsjedničkih mjesta, tako da smo zapravo bili SDP mostili. Jesu oni dobili baš ta od predsjedničkih mjesta, s obzirom da su sad u opoziciji? Ma sigurno hoće, da, naravno, da im pripada određena mjesta, ali kažem, ja ne bi zbilja govorila za druge, svako će za sebe reći koji su njihovi odbori. Što kažete na ovu priču oko ideje za podizanje plaća državnim dužnosnicima za 40%, dugo se nisu mijenjali ni koeficijenti ni osnovica, i da se vi slažete s njima, treba to riješiti? Pa gledajte, što se tiče izvršnih funkcija, to smo govorili već prije. Dakle, zaista mislim da su plaće ministara, dakle oni koji sudjeluju u vladi, zaista preuzimaju veliku odgovornost, sada, mislim, neproporcionalne u odnosu na sve druge plaće, premale su i ja bih podržala da se njima dignu plaće, sad za koliko to, o tom potom, jel? Međutim, mislim da je važno, kad se donosi takva odluka, pokazati i plan za dizanje plaća u cjelokupnom javnom sektoru u naredne 4 godine, tako da znamo da ovo nije sad nekakva iznimka samo se diže dužnosnicima, nego da imamo plan kako će se dizati plaće do 2028. svima. Rekli ste da sad samo izvršna vlast, znači to ne bi učinilo ovo za zastupnice? Pa gledajte, jel bi to bili zastupnici? Pa ja nisam čula, ja sam čula da se govori samo o ministrima, nismo još čuli ništa za zastupnike, da li će se mijenjati, isto se nisu mijenjali koeficijenti jako dugo, odnosno nije bilo dizanje plaća, mislim 14 godina, 15. Ali evo, meni je na prvom mjestu, mislim da je prioritetno riješiti plaće oni koji su u izvršnoj vlasti, jer sada su zaista preniske. Komentirali ste jučer činjenicu da ovaj koalicijski sporazum nije objavljen, sad se nekakve detalje izlaze. Prema svemu sudeći, DP baš nije dobio ono sve što je tražio, nije ušao u koalicijski sporazum. Kad govorimo o Istanbulskoj konvenciji, ono što se kaže da piše u
sporazumu je da će se primjenjivati ova interpretativna izjava, odnosno da neće biti tog nametanja rodne ideologije u obrazovnom i pravnom sustavu. Jel vam se to čini kao nekakav iskorak ili zapravo to nije ništa novo odnosno na ovo što imamo i sad? Mislim, kao prvo, ne postoji rodna ideologija. To je kao da napišemo u koalicijskom sporazumu šljaga bglja se neće primjenjivati. Okej, neće. Dobro. Mislim, šta je to rodna ideologija? Dakle, niko to nikad definirao nije. Drugo, Istanbulska konvencija sadrži odredbe koje se trebaju implementirati u različitim sektorima da bi povećali zaštitu žena i djece od nasilja. Ja? O tome se radi i ono se u tom smislu da treba cjelokupno primjenjivati. Šta oni bajaju, mislim, kako da kažem, čujte, ja kad njih slušam oko te rodne, to, meni vam to, ta argumentacija zvuči kao ono kad su o vješicama u srednjem vijeku pričaju. Meni to tako. Znači, postoji neka baba roga, niko ne zna koja je ta baba roga. I niko ne zna šta je to ta rodna ideologija, šta je to. Ja? Tako da... Premijer se baš nije toga odrekao, odnosno oni sam kaže kad priča o tome, ne kaže takozvana rodna ideologija, nego kaže i sami smo svjesni tog pitanja, to smo, jel vam se čini da ih je zadovoljio tek tako, da je to dakle... Pa ne mogu to reći, pa gledajte, ako uopće i krene baratati tim terminima, nepostojećim, dakle to nisu, to ne postoje, to su neznanstveni termini koje je desnica iskovala da bi zapravo na tome gradila agendu protiv ravnopravnosti ljudi, protiv ravnopravnosti ljudi. E sad trebate pitati premijera, je li on protiv ravnopravnosti građana Republike Hrvatske, svih građana? Bez obzira, kao što Ustav i kao što Zakon o suzbijanju diskriminacije kaže, rasu, boju kože, seksualnu orijentaciju, rodno izražavanje itd. Hajde, pitajte ga.